Ovo, ja bih samo, predsjednik je vjerojatno zaboravio spomenuti Nikšu Prkačina koji je svojim dolaskom u klub isto tako jako puno toga napravio i praktično osmislio cijeli koncept, taj koncept olandskog pogona. Ja? Znači on je prvi talenti koji su došli u klub, isključivo su došli na nagovor Prke, znači sa njegovim odnosom s tim roditeljima. I, i kažem, danas nije toliko spominjan, međutim puno toga je on napravio za klub, nevidljivog da tako kažem.